Leteći brod. Živjeli jednom starac i starica i imali tri sina. Dva starija sina bila su pametna, a najmlađega su svi zvali Budalica. Majka je voljela oba starija sina, čisto ih je odjevala i kuhala im samo poslastice. Samo je najmlađi sin hodao uokolo u poderanoj košulji i morao je žvakati tvrde korice kruha. Tome Budalici i onako je sve jedno, jer nije pametan, ništa on ne razumije, mislila je majka. Jednom je car po cijeloj zemlji dao razglasiti da će onaj tko sagradi brod koji će moći ploviti morima i letjeti zrakom, za ženu dobiti carsku kćer. Starija braća odlučila su iskušati sreću. Mamice i tatice, pustite nas. Možda jedan od nas dvojice postane carev zet. Majka ih je ispratila na put. Skuhala im je rezance s bijelim umakom te ispekla piliće i guske. Sretan put, sinovi moji! Pozdravila ih je majka. Braće su se uputila u šumu i počela piliti i rušiti stabla. Mnogo su ih porušili, mnogo ispilili, ali nisu znali što s njima. Napali su i psovali jedan drugoga i počeli se svađati. Čudo da nisu jedan drugome kosu počeli čupati. Tim je putem prolazio pogrbljen djedica i upitao ih. Mladići, zašto se svađate? Zašto vrijeđate jedan drugoga? Možda bih vam mogao pomoći dobrim savjetom. Oba brata grubo su odbrusila djedici. Počastili su ga psovkama i na kraju na njega viknuli da ide svojim putem. Starčić nije ništa rekao, nego se pokupio i otišao. Braća su se još neko vrijeme svađala, a kad su pojela sve što im je majka pripremila, vratila su se kući. Tada je najmlađi brat rekao, sad ću ja otići u svijet. Roditelji su ga odgovarali od toga i trudili se zadržati ga kući. Ma kamo bi ti, Budalice, išao? Putem će te pojesti vukovi. No, Budalica je bio ustrajan. Ako mi dopustite, otići ću. A ako ne, svejedno ću otići. Majka i otac znali su da ga i onako neće moći odgovoriti. Na put su ga otpremili s koricom crnog kruha i ispratili ga do dvorišnjih vrata. Budalica je ponio sjekiru. Cijelu je šumu prešao uzduž i poprijeko, sve dok konačno nije ugledao visoko stablo borovice koje je svojim vrhom dodirivala oblake. A deblo joj je bilo toliko debelo da bi ga jedva obuhvatila trojica odraslih muškaraca. Budalica je srušio borovicu i počeo odsjecati grane i kvrge. Tad se opet nenadano pojavio pogrbljeni djedica. Zdravo budi, sinko, kazao je. Dobar dan, djedice. Što to radiš, momče? Zašto si odabrao tako veliko stablo? E pa, car je obećao da će udati svoju kćer za onoga tko mu sagradi leteći brod, tako da ga sad gradim. A znaš li ti sagraditi tako veliki brod? To je vrlo složen posao, možda nećeš uspjeti. Uspio ili ne, barem ću pokušati, a možda mi uspije. Došao si kao naručen, stari su ljudi mudri, mnogo toga su prošli. Molim te, možeš li me posavjetovati? Djedica je rekao, dobro, pomoći ću ti. Uzmi sjekiru i najprije oteši deblo s ove strane. Ovako, vidiš? Te mu je pokazao kako to treba napraviti.
Budalica je poslušao i počeo tesati boravicu kako mu je djedica savjetovao. Nije se stigao ni začuditi kako mu dobro ide. Sjekira mu je u ruci samo plesala. A sada deblo čisti još i na krajevima. Ovako, vidiš? Budalica je slušao. Nije propustio ni riječ. Sve je radio točno onako kako mu je starac pokazivao. Kad je posao bio gotov, djedica ga je pohvalio i rekao: E, sad ćemo se kratko odmoriti i nešto pojesti. Djedice, rado bih te ponudio, rekao je. Ali nemam ništa osim kriške suhog kruha i to tvrdog. Ne znam hoćeš li ga ti moći žvakati. Ne smeta, sinko, i tvrdom korom možeš utažiti glad. Budalica mu je pružio kruh, starac ga je uzeo u ruku, kratko promotrio i rekao: Pa nije baš toliko tvrd koliko izgleda. Tada mu ga je vratio natrag. Budalica je uzeo kruh i nije mogao vjerovati svojim očima. Od crne kriške odjednom je nastao mek, bijeli kruh. Kad su se obojica najela, djedica je rekao: A sada trebamo pričvrstiti jedra. Izvadio je komadić platna, razmotao ga i okretao sve dok nije nastala cijela hrpa. Pokazao je budalici kako to treba raditi. Budalica se trudio, sve je savjesno napravio, a ubrzo su jedra bila gotova i učvršćena na jarbolima. Sjedni u svoj brod i leti njime kud god poželiš, rekao je djedica. Samo nemoj zaboraviti moj posljednji savjet. Povezi svakoga koga sretneš putem. Tako su se i razišli. Djedica je nastavio svojim putem, a budalica se ukrcao u svoj brod i razapeo jedra. Vjetar ih je napeo, a brod se vinuo u nebo. Letio je nad zemljom brže nego sokol, malo niže od plutajućih oblaka i malo više od krošnji šumskih stabala. I tako je letio i letio, te odjednom ugledao kako na cesti leži neki čovjek i pritišće uho na tlo. Spustio je brod i rekao: Zdravo budi, striče. Zdravo budi, mladiću. Što to radiš? Slušam što se događa na drugom kraju svijeta. I što čuješ, striče? Čujem kako ondje lijepo pjevaju i ptice i ljudi. O, ti vjerojatno čuješ svaki šum. Hajde sjedni sa mnom u brod, poletit ćemo zajedno. Oštrosluhi se nije bunio. Ušao je u brod i letjeli su dalje. I tako su letjeli i letjeli i što vide? Neki čovjek ide cestom, skače na jednoj nozi, a druga mu je privezana uz glavu. Zdravo budi, striče. Zdravo budi, mladiću. Zašto skačeš samo na jednoj nozi? He, pa kad bih si odvezao drugu, u tri bih skoka cijeli svijet prešao. Ti imaš silno brze noge, hajde sjedni s nama u brod. Brzonogi se nije dvoumio, ušao je u brod i letjeli su dalje. Tko bi znao, dragi moji, jesu li letjeli dugo ili samo trenutak? I što odjednom ugledaju? Dolje stoji čovjek s puškom, nešto cilja, ali nitko ne zna što. Zdravo budi, striče, rekao je budalica. Koga ciljaš? Nigdje uokolo nema nikakve zvijeri, nikakve ptice. Ma nemoj, neću valjda pucati tu blizu. Ciljam jastrebicu koja sjedi na drvu 1000 kilometara dalje. Takav sam ti ja strijelac. Hajde sjedni s nama, poletit ćemo svi zajedno, rekao je budalica. Strijelac je sjeo i letjeli su dalje.
letjeli su letjeli i u to ugledaju čovjeka koji ide cestom i na leđima nosi golemu vreću s kruhom. Zdravo budi striče, pozdravio ga je budalica. Kamo si se uputio? Idem pronaći nešto kruha za ručak. Ma što će ti toliko kruha kad već imaš punu vreću? Ma što ti je? Ovo ću ja za čas pojesti. Da se najedem, treba mi 100 puta više. O, ti si stvarno izjelica. Hajde sjedni k nama u brod i poletjet ćemo zajedno. Izjelica je sjeo i letjeli su dalje. Letjeli su nad šumama, poljima, rijekama, gradovima i selima. I u to na obali velikog jezera ugledaju nekog čovjeka kako hoda i odmahuje glavom. Zdravo budi striče, što to radiš? Žedan sam i gledam gdje bih mogao popiti vode. Pa pred tobom je cijelo jezero, možeš piti koliko te volja. Ova mi je voda dovoljna samo za jedan gutljaj. Začudio se budalica, začudili su se i njegovi prijatelji, te rekli: bez brige, imat ćeš dovoljno vode, sjedni s nama u brod. Poletit ćemo daleko i tamo će se naći vode za tebe. Žedni je ušao u brod i letjeli su dalje. Nitko nam ne može reći koliko su dugo letjeli, kad odjednom, točno ispod sebe, vide čovjeka kako hoda prema šumi, a na leđima nosi svežanj suhog granja. Zdravo budi striče, pozdravio je budalica. Reci nam, zašto nosiš to suho granje u šumu? To nije bilo kakvo granje. Kad ga razbacam oko sebe, odmah se oko mene stvori čitava vojska. Hajde, sjedni s nama, striče, zamolio ga je budalica. Tek što je sjeo, letjeli su dalje. Letjeli su, letjeli i ugledali kako cestom hoda starac sa snopom slame. Zdravo budi, starče, kamo nosiš tu slamu? U selo. Zar je u selu imaju premalo? Imaju oni dosta slame, no ovo ti nije obična slama. A zašto je ta slama posebna? Htio je znati budalica. Kad je tijekom vrućeg ljeta rasipam oko sebe, odmah bude zima. Počne padati snijeg i stisne jaki mraz. E, ako je tako, sigurno si u pravu. U selu nema takve slame. Hajde sjedni s nama. Smrznuti je ušao u brod sa svojim snopom slame i letjeli su dalje. Letjeli su, letjeli, sve dok nisu doletjeli do carskog dvorca. Car je u to vrijeme bio za ručkom. Kad je vidio leteći brod, svoje podanike poslao do njega. Idite pitati tko je doputovao u tom brodu. Možda su prekomorski kraljevići i carevići. Podanici su potrčali prema brodu i vidjeli da na njemu sjede obični seljaci. Nisu ih ni pitali tko su i odakle dolaze. Vratili su se u dvorac i objasnili caru. Vaše veličanstvo, na brodu nema ni jednog carevića. Tamo je samo običan svijet, neke seoske budale. Što nalažete da s njima učinimo? Pa neću valjda udati svoju kćer za nekakvog seoskog prostaka, pomislio je car. Moram se riješiti ovih mladoženja. Pitao je svoje dvorjane, kneževe i vojvode. Što da učinimo? Što ćemo smisliti? Oni su odgovorili. Mladoženji, zadajte svakakve teške zadaće. Tako teške da ih ne može ispuniti. A kad ih ne ispuni, pokažite mu vrata, potjerat ćemo ga. Car se obradovao tom rješenju i odmah je budalici poslao svoje sluge sa zapovjedi.
Neka nam mladoženja za carski ručak s kraja svijeta donese živu i mrtvu vodu. Budalica se zamislio i pokunjio. Što sad? Kako ću izvršiti ovaj zadatak? Ni za godinu dana, a možda ni cijelog života neću donijeti tu vodu s kraja svijeta. A čemu ti ja služim? Oglasio se brzo nogi. Vraćam se za tren. Odvezao si je nogu i protrčao kroz 3 puta po 9 zemalja do 30. carstva. Uzeo je živu i mrtvu vodu u 2 vrća te pomislio: imam još puno vremena, kratko ću se odmoriti i još uvijek se stignem na vrijeme vratiti. Legao je pod visok hrast guste krošnje i zaspao kao klada. Carski ručak polako se bližio kraju, a brzonogog nigdje. Svi na letećem brodu počeli su očajavati. Nisu znali što im je činiti. Tada je oštrosluh i prislonio uho na zemlju, trenutak je osluškivao i rekao: onaj pospanac spava pod hrastom i tako hrče da se trese svo lišće. Čekaj, ja ću ga odmah probuditi, rekao je strijelac. Zgrabio je svoju pušku, naciljao i zapucao na hrast pod kojim je spavao brzonogi. S hrasta su počeli padati žirevi brzonogom na glavu i probudili ga. Zaboga, pa ja ovdje spavam i nisam odnio vodu. Brzo je skočio i u tren je oka bio opet u dvorcu s 2 vrća vode. Izvolite, gospodo, rekao im je. Car je ustao od stola, pogledao vrčeve i rekao: a što ako ta voda nije prava? Ulovili su pjetla, otkinuli mu glavu i poprskali je mrtvom vodom. Glava je odmah zarasla natrag. Zatim su je poprskali živom vodom, a pjetao je poskočio, zamahao krilima i zapjevao: kukuriku! Car se meškolio. No, dobro, obratio se budalici. Ovaj zadatak si ispunio, sad ćeš dobiti sljedeći. Kad si tako spretan, moraš sa svojim prijateljima odjednom pojesti 12 pečenih volova i toliko kruha koliko se ispeče u 40 peći. Ražalostio se budalica i rekao svojim prijateljima: kako ću to učiniti? Ja cijeli dan ne mogu pojesti ni jedan kruh. Ma nema toga puno, nasmijao se izjelica. Sve te volove i kruh poješću sam i još uvijek mi neće biti dovoljno. Budalica je poručio carskim slugama: nosite na stol, idemo jesti. Donijeli su im 12 pečenih volova i kruh ispečen u 40 peći. Izjelica je navalio na volove, gutao je jednog za drugim, a uz njih je slagao kruh. Hljeb za hljebom u usta je ubacivao. Uskoro su bili prazni svi pladnjevi. Donesite još, vikao je izjelica. Zašto je toga bilo tako malo? Tek sad sam stvarno gladan. No, car više nije imao pečenih volova i kruha. Daću vam nov zadatak, rekao je. Morate odjednom popiti 40 bačvi piva, a u svaku od njih stane 40 vjedara. Što sad? Ja sam ne mogu popiti ni jedno vjedro, obratio se budalica svojim pomoćnicima. Nemoj se ti time zamarati, smirivao ga je žedni. Sve ću to sam ispiti i još će mi biti malo. Sluge su dokoturale 40 velikih bačvi. Počeli su točiti pivo i dodavati vjedra žednomu. Jedan gutljaj i ispraznio je vjedro. Zašto mi nosite malo pomalo? Tako ćemo tu cijeli dan izgubiti, rekao je žedni.
Dohvatio je bačvu, podignuo je i ispio u jednom dahu. Podignuo je i drugu bačvu i ta je za tili čas bila prazna te se zakotrljala po podu. I tako se to nastavilo, sve dok žedni nije do posljednje kapi svladao svih 40 bačvi. Imate li možda tamo još koju kap? Tražio je. Jedva sam grlo ovlažio, ali žeđ još nisam ugasio. Car je vidio da neće tek tako prevariti budalicu. Tada ga je odlučio nadmudriti. Dobro, rekao je. Daću ti svoju kćer za ženu, možeš se pripremati za svadbu. Ali prije toga moraš se malo urediti. Okupaj se u vrućoj kupki, umi se i istuci po leđima brezovom metlicom. Zatim je naredio slugama da zagriju željeznu kupku. Grijali su 3 dana i 3 noći, sve dok kupka nije bila vruća i užarena, a žar iz nje toliko je žario da nije bilo moguće približiti joj se na 5 koraka. Kako ću se oprati u tome? Čudio se budalica. Pa živ ću izgorjeti. Ne očajavaj, utješio ga je smrznuti. Ja ću poći s tobom. Došao je do cara i upitao. Dopuštate li da pomognem mladoženji oko kupanja? Stavit ću slamu pokraj kupke da se ne zaprlja noge. Zašto ne? Car mu je to dopustio bez prigovora. Nije mu bilo važno hoće li izgorjeti 1 ili 2. Doveli su budalicu i smrznutog do kupke i zaključali ih unutra. Smrznuti je razbacao slambu po podu, a unutra je nastala zima. Zidove je prekrilo inje, a voda u kadama se zaledila. Kad su ujutro sluge otvorile vrata, vidjele su budalicu živa i zdrava, a jednako tako i onog drugog čovjeka. Ho, ho, glupani, smijeo se budalica, u toj vašoj vrućoj kupki čovjek bi se prije smrznuo nego umio i zagrijao. Sluge su otrčale reći caru što se dogodilo. Car je bio u nedoumici, nije znao kako da se što prije riješi budalice. Razmišljao je, razmišljao, sve dok se nije sjetio zadatka kojeg je nemoguće ispuniti. Sutra dovedi pred moj dvorac cijelu pukovniju vojske. Kad ih dovedeš, dobit ćeš moju kćer, a ako ne, protjerat ću te. U sebi je govorio, ma gdje bi taj seoski tupan skupio nekakvu vojsku? Ovaj zadatak sigurno neće ispuniti, tako da ćemo ga konačno odavde protjerati. Budalica je čuo što mu je car naredio, pa je rekao svojim prijateljima. Braćo, vjerno ste bili uz mene, u nuždi ste me nekoliko puta spasili. Ali što ćemo sad? Nema razloga za jadikovanje, oglasio se starac granjem. Nabavit ću ti i 7 pukovnija ako treba, i to s generalima. Trči caru i reci da ćeš mu dovesti tu vojsku. Budalica je došao k caru. Ispunit ću to što tražiš, rekao mu je, ali to je posljednje. Ako ni ovog puta ne budeš zadovoljan, krivicu pripiši sam sebi. Sutradan je budalicu probudio djedica s granjem i izašao s njim na polje. Razvezao je naramak, a kad tamo, iz njega se na livadi stvori nebrojena vojska. Pješaštvo, konjica i topništvo, trubači trube, bubnjari bubnjaju, generali zapovjedi izvikuju, konji nestrpljivo topaću. Budalica je stao na čelo i vodio vojsku prema carskome dvoru. Zaustavio se pred dvorcem i poručio da trubači glasnije zatrube, a bubnjari glasnije zabubnjaju. Car je to čuo,
provirio kroz prozor i kao krpa probljedio od straha. Zapovjedio je svojim vojskovođama da s carskom vojskom napadnu budalicu i njegovu vojsku. Carski vojskovođe s golemom su vojskom navalili i počeli pucati na budaličinu vojsku. No budaličine pukovnije sigurno su koračale naprijed i kosile carsku vojsku kao travu na livadi. Vojskovođe su se preplašile, dale se u bijeg, a za njima su krenuli i preostali carski vojnici. Car je izišao iz palače, pao na koljena i molio budalicu da primi njegove dragocjene poklone te da se što prije oženi carevnom. No budalica mu je odgovorio: "Ti nam više nećeš zapovijedati, imamo mi vlastitu pamet." Protjerao je cara iz doma i naredio mu da se više ne pojavljuje u carstvu. A on se oženio carevom kćerkom. I tako su mirno živjeli u tome carstvu i doživjeli mnogo lošega, te napravili mnogo dobroga.